Na veličinama M i L pronaći ćete TSA bravu jednostavno za postavljanje. Tvornički 000. Klizači moraju biti otključani iz brave i pomoću olovke ili nekog alata pritisnite malo dugme sa strane brave. To dugme će vam ostati dolje. Brojčanik je otključan. Namjestite željeni kod i za potvrdu novog koda pritisnite dugme. Izaći će mali gumb koji smo pritisnuli i imamo postavljen novi kod. Novi kod je potrebno provjeriti da ste zaista postavili ono što mislite da ste postavili. Dakle, zakopčamo klizače, promijenimo bravu i ako brava drži, klizači također, postavljeno je. Namjestimo na važeći kod i brava nam se otvara.